Bez zajedništva, osobito kad su izbori u pitanju, bez zajedništva nema nikakvog rezultata. Pokušajmo uočiti svoje slabosti, gledati kako ćemo ih ispraviti i kako ćemo složno zajedno izaći na izbore i ostvariti rezultat koji objektivno možemo ostvariti. Ako ne uspijemo u tome, onda bi možda bilo najpametnije i najpoštenije od svih nas da se zahvalimo, da se svi maknemo i da otvorimo prostor za neke druge ljude koji će možda u tome uspjeti. Ja se nadam da do toga neće doći, da smo nakon svega što smo prošli i nakon svih iskustava koje imamo, da smo dovoljno pametni, dovoljno zreli, da ovaj put zajedno idemo prema cilju koji nas obvezuje. Na taj cilj nas obvezuju i oni koji su bili prije nas, koji stvaraju našu državu, kojima smo zaslužni što smo uopće živi, što postajemo kao narod i država, a to je velika obveza i dug prema svima onima koji će doći iza nas. Naši zajednički ciljevi koji su i bili osnova stvaranja ove koalicije koja je i dalje otvorena za sve koji slično razmišljaju kao i mi, naravno mora biti daljnje jačanje hrvatskog suvereniteta i otklon od Jugoslavije u cijelosti na svaki način, prvenstveno procesuiranjem zločina samog Tita i svih komunističkih zločina iz onog doba i nadalje otklon od tog jugoslavenizma kojemu svjedočimo danas prvenstveno kroz područje kulture i područje medija. To smatramo ključnim. Drugo što mislim da nam je svima na srcu je zadovoljavanje pune pravde iz vremena Domovinskog rata. Da mi dobijemo ratne reparacije, da dobijemo lokacije naših nestalih. Dakle, mi imamo jako puno posla da zajednički radimo i na drugim problemima koji muče našu Hrvatsku, od demografije, zamjene stanovništva, problema ilegalnih migranata.